Ajmo ovako, rekli ste ovdje, dakle sada kada govorimo o Hrvatskoj pro futuro, krv, znoj i suze nisu opcija. Tu ste veoma slični i sa SDP-om i sa HDZ-om, odnosno sa njihovim ekonomskim programima. Ja sam laik, nisam ekonomist, ali mi je potpuno nejasno da u ovoj zemlji, kada govorimo o proračunu, bilo što može biti napravljeno. Vi kažete 4-5 milijardi koje mogu biti preraspodijeljene na ove ili one fronte, ali potpuno mi je nejasno da bez ušteda, da bez onog što se kaže u narodu kolokvijalnog stezanja remena, da u ovoj državi može biti išta, jer javna je tajna da mi, unatoč tome što smo u krizi, živimo iznad granice svojih mogućnosti. Da se zadužujemo svake godine, da nam je proračun 100 milijardi, a trošimo recimo 120 milijardi, da se zadužujemo za tih 20 milijardi. Kako, gospodine Jurčiću, i dokle to tako, a da to ne osjete svi, pa čak i oni, da se ne maše više kao što se maše demagoški rodiljama, kao uzelo se rodiljama, pa se uzelo medicinskim sestrama, pa se uzelo ovome, pa se uzelo ovome. Ako država želi biti odgovorna prema svojim građanima, mora netko, vjerojatno to nije predizborno vrijeme i meni je to žao, onda ne možemo otvoreno razgovarati, ali mora netko izaći pred lice nacije i reći: ljudi, mi više ovako ne možemo živjeti. Vi imate 5.000 kuna prosječne plaće, to vam se čini malo, međutim, to je previše u ovoj situaciji. Kada će neko doći i to reći? Da se razumijemo, ovdje ne govorim ni o medicinskim sestrama, samo ni od koga sam spomenuo roditelje i tako dalje. Ovdje govorim i o HRT-u i o svima onima koji bi, dakle, solidarno trebali sudjelovati u činjenici da Hrvatska konačno izađe iz krize. Dakle, ne vjerujem, evo i završit ću, ne vjerujem da Hrvatska može izaći iz krize bez bolnih rezova. Da, to je točno. Vi imate do ispravno osjećaje prema politici koja se do sada vodila. Sadašnja politika, njezino, kad gledate konačni rezultat, taj malo se radi i onaj koji radi treba ga još više opteretiti i još mu više uzeti. Ali rješenje, i to je jedno, drugo. Znači, treba znati kako. To je moja parola zapravo koja je vodila u Hrvatske ekonomske inicijative. Proračun je samo vrh sante leda nečeg što se događa u gospodarstvu i nečega što se događa, da tako kažemo, u javnim službama odakle se proračun troši. Ovdje nije da uzmemo onome koji sada radi i ljudi sve su manje zaposleni, sve manje ljudi radi i sve više se mora uzimati, odnosno se mora sve više rezati. Rješenje Hrvatske je vrlo jednostavno. Jedan više zaposleni, više doprinos jedan u mirovinski i manje jedan transfer iz ovog. Znači, mi imamo politiku gdje smo se fokusirali da sačuvamo proračun, ali u okviru fiskalne politike. A dozvolite da vas nešto pitam. Kako premostiti taj period dok ne dođemo do tog, kako vi kažete, jednog više zaposlenog? To se neće dogoditi preko noći. Taj period po vama, ako vas mogu citirati, kažete ovako u intervjuu NetHR-u: mislim da bismo normalno mogli početi živjeti za 3 do 5 godina. Da. Pa kako, dakle, do tog jednog ili 100.000 novih zaposlenih, kako premostiti taj period, a ne novim zaduživanjem, nego stezanjem vremena? Kako? Ne. Hrvatska je još uvijek suverena država. Ona ima i vlast nad fiskalnom politikom i sa monetarnom politikom. Prva faza je da zaustavimo stagnaciju. I to možemo zaustaviti za 7-8 mjeseci ili godinu dana. Druga faza je onda ovo što sada vi pričate, pripremiti propise organizacije, ali mi možemo još uvijek raditi i sa dugom, ali ne dugom koji će ići u potrošnju, nego dugom koji će ići u opremu. Ako vi iskoristite proračunski deficit da uzorete jednu njivu, ta njiva će se samo sebe otplaćivati. Ako iskoristite deficit proračunski da neko dobije stroj, pa stroj taj neće postati trošak nakon toga, nego će otplaćivati taj deficit. A mi smo do sada previše utrošili u potrošnju definitivno smo pojeli smo i nema više ništa. Investirali smo potpuno krivo. Dobrih je investicija bila, ali struktura je bila pogrešna. Te investicije su bile ili neproduktivne ili sa dugim rokom povratka. One danas ne mogu same sebe otplaćivati i to je sad naš teret. Mi sad moramo preusmjeriti javnu potrošnju i strukturu investicija i ići tamo gdje se stvaraju radna mjesta i proizvodnja. Ali to ne ide samo političkom odlukom, to treba znati kako. I to ne ide samo novcem, nego morate organizirati potporne institucije, organizirati znanje koje će biti dobavljivo poduzetniku kako to napraviti kvalitetno. Ne da država radi. Država obrazovanje, institucije, infrastrukturu i poduzetnik će sam raditi. Ako dozvolite samo 1 minutu,